U svetištu krvi Kristove u Ludbregu, svećanim euharistijskim slavljem, kojega je preslavio varaždinski biskup Monsignor Bože Radoš, započelo je sveto trodnevlje u čas presvete krvi Kristove. Prije početka euharistijskog slavlja, okupljene je pozdravio upravitelj svetišta Monsignor Josip Đurkan. U svom govoru spomenuo je kako zbog epidemije i ove godine nije bilo moguće svetu misu na Sveti četvrtak slaviti u dvorcu Batijani, na njegovom povijesnom mjestu. U sjeni Krista raspetog i uskrslog okupljeni smo u želji da shvatimo veličinu njegovog dara, kad je dopustio da mu probodu srce, puno ljubavi izvor svake milosti. Isusove ubojice nisu znale da se ljubav ne može ubiti. Božanska nikako, pa ni ona naša ljudska, protkana ovom božanskom. Naš Gospodin svojom božanskom ljubavlju želi iz bogatstva svoga srca preko krvi i vode, preko sakramenta osobito svete Euharistije, nas pozemljare ukorijeniti u toj ljubavi, učvrstiti u snazi i kreposti kako bismo mogli podnijeti sve nevolje ovoga života. U svojoj propovjedi biskup Radoš kazao je kako su naša srca zaražena virusom zla, mržnje, ali ako ga dodirne Krist koji ima dobro srce i koji dolazi od Boga, ono ozdravlja. Krist Gospodin utjelovljuje ljubav koja u sebi nema mržnje. Naprotiv, svaki dodir s mržnjom uništava tu istu mržnju. Zato je i došao na svijet da donese novi lijek, lijek ljudskome srcu. Zašto je netko zadojen mržnjom? Zašto kipti mržnjom? Zašto mržnja koja teče iz čovjeka zna ubiti, ubijati, imati oštar jezik? Najčešće čovjek ne prihvaća samoga sebe jer ima nešto što i u sebi mrzi. Ima nešto hladno što je u njemu. Ma dolazi Bog da to pomiri u čovjeku, da to izvadi iz čovjeka, da bi čovjek mogao voliti, ljubiti samoga sebe onako kako ga Bog ljubi. Ma da, ma Bog želi da svatko sebe prihvati. Samo ako sebe prihvaćamo, onda možemo prihvatiti i druge, možemo prihvatiti i Boga. Put do prihvaćanja samoga sebe je iskustvo da nas Bog prihvaća, da nas Bog voli, da ima srce za nas. Nakon svete mise, relikvija predragocjene krvi Kristove ponesena je u procesiji prostorom svetišta, praćena je pjevanjem pohvala i litanija svetoj krvi, te je nakon toga u zavjetnoj kapeli izložena na štovanje okupljenim vjernicima. Vjernici su se zadržali u molitvi večernje i Getsemanskoj uri.